svakodnevno oduševljenje Božjom riječju. Primi k srcu zapovjedi koje ti danas dajem. Ponavljaj ih svojoj djeci. Govori o njima kad si kod kuće i kad si na putu, kad lježeš i kad ustaješ. Ponovljeni zakon 6, 6 i 7. Korištenje zornih prikaza, školskih ploča, zemljovida i slika pomoći će prilikom objašnjavanja tih pouka i utisnuti ih u pamćenje. Roditelji i učitelji trebali bi stalno tražiti bolje metode. Podučavanju Biblije treba posvetiti naše najsvježije misli, najbolje metode i naš najrevniji trud. O satu bogoštovlja uvelike ovisi pobuđivanje i jačanje ljubavi prema proučavanju Biblije. Trenuci jutarnje i večernje molitve trebali bi biti najdraži i najkorisniji trenuci dana. Shvatite da se u te trenutke ne smije uvući nikakva uznemirena ili neljubazna misao. Roditelji i djeca sastaju se kako bi se susreli s Isusom i u svoj dom prizvali prisutnost svetih anđela. Neka te službe budu kratke i pune života, primjerene prigodi i mijenjane s vremena na vrijeme. Neka svi sudjeluju u čitanju Biblije te nauče i često ponavljaju Božji zakon. Zanimanje djece bit će povećano ako im se ponekad dopusti da odaberu što će čitati. Ispitujte ih u vezi s time i dopustite im da i oni postavljaju pitanja. Spomenite sve što može poslužiti kako bi se zorno prikazalo značenje pročitanog. Kada se na taj način bogoslužje učini dovoljno kratkim, pustite malene da sudjeluju u molitvi i u pjesmi, makar to bilo i samo s jednim jedinim stihom. Kako bi se ta služba učinila onakvom kakva bi trebala biti, treba se posvetiti pozornost pripremi. Roditelji bi svakog dana trebali odvojiti vrijeme za proučavanje Biblije s djecom. Da bi se to postiglo, bez sumnje će biti potreban napor, planiranje i određena odricanja, ali trud će biti bogato nagrađen. Da bismo u našoj djeci pobudili zanimanje za Bibliju, mi sami moramo se zanimati za nju. Da bismo u njima potaknuli ljubav prema proučavanju iz nje, i mi to moramo voljeti. Pouke koje im upućujemo bit će samo onoliko snažne koliko im damo težinu vlastitim primjerom i duhom.